Snježne sove nastanjuju područje Arktika, odnosno sjeverne dijelove Sjeverne Amerike, Europe i Azije. Nastanjuju područja tundre, otvorene tundre i otvorenih travnjaka, dakle posve gola područja bez drveća, iz tog razloga i gnijezde na tlu. Snježne sove su izrazito bijele boje i na toj bijeloj boji možemo vidjeti brojne tamne pruge i pjegice. Po tome se i razlikuju mužjak i ženka. Ženke uvijek imaju jače izražene pjegice i prugice, no s vremenom one mogu izgubiti tu obojenost i postati posve bijele. Snježne sove žive solitarno, odnosno svaka jedinka za sebe, no udružuju se u parove u sezoni razmnožavanja. Nakon završetka sezone razmnožavanja mužjak i ženka se razilaze i tek iduće sezone ponovo počinje uparivanje. Grade gnijezdo na tlu, na golome tlu, oblažu ga sa lišajevima i lišćem i grančicama koje mogu prikupiti i tu ženka polaže oko 6 jaja, no može u slučaju da ima i puno hrane na raspolaganju položiti čak i 16 jaja. Udvaranje je vrlo zanimljivo zato što mužjak mora dosta se potruditi kako bi osvojio ženku. Udvaranje započinje sa plesom u letu, nakon toga se spušta na tlu gdje nastavlja sa plesom, a kasnije je zabilježeno da čak i razmjenjuju hranu, odnosno mužjak ili ženka daruju svog partnera uhvaćenim glodavcem i to u letu. U Zagrebačkom zoološkom vrtu imamo jedan par snježnih sova, a posjetitelji ih, posebno oni najmlađi, najčešće prepoznaju po filmovima Harry Pottera, po kojima su snježne sove postale izuzetno popularne.